Pozdrav svima. Prije nekoliko dana, točnije prije otprilike 2 tjedna, snimio sam osvrt na novi Office za Macintosh 2015, a danas ću napraviti već staru, pod navodnicima, foru koju sam napravio dakle prije nekoliko dana, a to je kako ubaciti jezik, u ovom slučaju hrvatski, na vaš Mac i da vam se ispravljaju greške, točnije zbog ispravaka gramatičkih grešaka. To vidim da se dosta protezalo po forumima, a i iskreno mene interesiralo jer neki dan kada sam pisao u Wordu jednostavno nisam znao ide tvrdoće, ide mekoće i nije mi davao naznaka da li je točno krivo. I zašto bi za svaku riječ išao provjeravati na internet ako to može recimo na Windowsu normalno radi taj gramatički spelling check. Pa evo, idemo sada redom. Ono što vam je potrebno, trebamo preuzeti third party extension, točnije aplikacijicu malu koja će upravljati sa ostalim resursima riječi. A to je u ovom slučaju Coco, a Spell. Odmah prvi link koji vam se pojavi, dakle zadnji put je obnovljeno u prvom mjesecu 2009. To je jako dugo, međutim, sami znamo da se riječi baš ne mijenjaju često i nemamo baš novih riječi. Naravno, ovo vrijedi i za ostale jezike, može slovenski, srpski, bosanski, dakle, cjelokupni, ajmo reći, Balkan, ajmo, tako. Dakle, dodat ćemo ovu aplikaciju na desktop i možemo je pokrenuti. Vi radite po meni, sve će biti ok, dakle moći ćete fino ispravljati, vaš Mac će ispravljati sve što treba. Installation type, isključite English dictionary, zato jer je riječ o paketu koji je već na vašem Macu, tako da vam nije potreban. Vidjet ćete kasnije zašto. Utipkat ćemo lozinku. To će brzo biti gotovo. Gotovo je. Ovo možemo prvo da... Dakle, aplikacija je instalirana. Sad sam slučajno opet ju pokrenuo, samo malo. Eject. I ovo možemo sad izbrisati. Kako znamo da nam je aplikacija instalirana? Pa evo, idemo na System Preferences. Spelling. Međutim, jezik ne postoji. Jezik ne postoji, zato ga moramo skinuti. Evo ga, idemo dalje. Stavit ćemo ovaj kod unutra, bez briga, svi ti kodovi, to jest URL, će biti u description video. Prijavit ćemo se kao gost. Otići ćemo, ako trebate srpski jezik, naravno otići ćete na SR, ako trebate hrvatski jezik, otići ćete na HR. Idemo na hrvatski jezik i ovo potegnemo na desktop. Možete i ovu aplikaciju, ovu datoteku, nije bitno. I slobodno izađemo. 2 put kliknemo. Evo nam, otpakirala se, sad slobodno ovo možemo izbrisati. Kako sad hrvatski ovu datoteku, kako ubaciti da ju spelling prepoznaje? Pa jednostavno, otići ćemo u vašu knjižnicu, library, application support, new map, utipkat ćemo lozinku, sada ću jednostavno staviti ovako da se zove. Zapamtite da obavezno ide A veliko. Dakle, Coco, a spell ili a spell. Ovako točno mora pisati da vam bude korektno i točno. Ući ćemo u mapu i kopirati hrvatski jezik unutra, zatvoriti. Sada možemo na System Preferences. Otići ćemo pod spelling. Prepoznao je hrvatski jezik. Aktivirat ću ga. I uključit ću da moj Mac ispravlja gramatičke greške hrvatskog jezika. Dakle, više neće biti automatic by language, nego će biti u ovom slučaju, sada ga nema, to se zna desiti, dakle, trebate nekad restartati aplikaciju da bi bilo prihvaćeno. Evo, to sam sad napravio i pojavilo se hrvatski spell. Correct spelling automatically i sada ćemo ići to isprobati. Pa ajmo vidjeti na tekst editoru. Da vidimo prvo da li je uopće uključeno.
nije bilo uključeno. Ajmo vidjeti. Evo javlja grešku da riječnik nije točan, a točan je. Ajmo vidjeti. Aha. On javlja da bi to trebalo glasiti sa riječnik. A dobro, ajde onda da vidimo. Riječ je sigurno. Sad bude sigurno da je riječ kriva. Inače, ovo je radilo prije neki dan. Ali evo sad, uglavnom, o čem se radi? Moguće da su i stare riječi unutra. Mi možemo to provjeriti na način, dakle, aktiviran je hrvatski, ne vidim zašto bi bio problem. Dobro, nema veze. Uglavnom, to će raditi. Vjerojatno je u text editu problem. Idemo sad vidjeti situaciju šta je sa Wordom. Word koristi drugu priču. Word ima svoju knjižnicu riječi. Tako da je to totalno glupo od Microsofta da ovo ne funkcionira. Međutim, o čem se radi? Mi ćemo baciti jednostavno rečnik unutra. Stavit ću link za skidanje datoteke. Dakle, to je ova datoteka, Word Hrv. Dakle, Word hrvatski. Tu su sve riječi koje bi u hrvatskom trebale biti, valjda. Pa ćemo ih ubaciti ručno, jer nam drugo ništa ne preostaje. Pa idemo vidjeti situaciju. Otići ćemo na Word, Preferences, Spelling i riječnici. Ima hrvatski, ali naravno, to nije to već i sami znamo da ne postoje. Ok, aktivirat ćemo Check Spelling SEO Tape. Always suggest corrections. To je to. Upisat ćemo recimo riječnik. Riječ i ne znam, ići. Naravno, stavit ću svoj jezik o kojem smo pričali, aktivirat ću check i dodati jezik ovaj. Ok. Izaći ću. To bi trebalo biti to. Da vidimo sad situaciju. Da li je stavljeno na hrvatski jezik. Isključit ćemo custom. I to je to. Sad bi trebalo biti u redu. Evo nas. Konačno je to u Wordu bar štima. Ako već nigdje drugdje. A u Wordu se najčešće služimo i potrebno. Evo ga. Sada ćemo... aha, tu sam skroz. Dakle, riječnik će ispraviti da nije točno. Jer u pravilu je riječnik točno, pa ćemo napisati riječnik. Evo nas, to bi trebalo biti to, ona ispravlja. Idemo sad vidjeti kuća sa tvrdim č, krivo, idemo sa mekim č, nema korekcije, ići, to je već dolje označio da je krivo, sa mekim č, će, tje, evo ga. Dakle, Word radi besprekorno. To je ono što nam je najbitnije. Međutim, ovo što sam rekao da ne radi korekcija za text edit, trebala bi raditi. Evo, kažem, prije nekoliko dana mi je sve korektno radilo, pa sam to sve deinstalirao da vam prikažem proces, jer puno ljudi... Da, tu jednostavno nešto ne štima. Dobro, neću se sad s tim zezat. Uglavnom... to vam je to, nema tu više filozofije. Bitno je da Word radi i nadam se da vam se video sviđao. Molim vas da slobodno ako imate bilo kojih pitanja postavite u komentaru ispod. I to bi trebalo biti to. Ako vas još to interesira od ostalih tutoriala, slobodno javite i čujemo se drugom prilikom. Pozdrav!